Stotine vjernika jutros su pohodili i gradsko groblje u Slavonskom Brodu jer blagdan je Svetoga Lovre, zaštitnika groblja. Znaju to svi, ali rijetki tek o životu i mučeničkoj smrti tog rimskog đakona. Pa znam da je bio mučenik. I evo šta da ti kažem, da je blagoslivlja i ja za njem molim puno za mladež, za svoju djecu. Sveti Lovro, znači mučenik, veliki svetac naš, dolazimo na groblje svake godine. Pa mučenik, da, svetac kao i drugi svetci. I zato je postao Sveti Lovro, što je promučio ovo u životu. Poseban za sve ove koji su umrli, koji su otišli i koji pomažu drugima da taj teret svoj savladaju sa njegovom snagom. Mislim da je to. O njegovom mučeništvu isto znate, ali on je bio mučenik. On je bio mučenik, da. A Sveti Lovro poznat je po tome što je rimskome sucu ondašnjega vremena doveo sve slijepe, bolesne i siromašne te ih predstavio kao najveće blago katoličke crkve. Zato je osuđen na mučeničku smrt koju je podnio hrabro do posljednjega daha svjedočići svoju vjeru u Krista. Lovro su naime mučili pržeći ga na roštilju, a on je tada zavapio: "Pečen sam na jednoj strani, okrenite me na drugu." Bilo je strašno. Čemu je čovjek bio nekoć, nažalost, i danas sklon, na kakve sve muke staviti drugoga i što sve učiniti da bude nečovjek zapravo. To se očitovalo i na Svetome Lovru, no on je pokazao nepokolebljivost svoje pripadnosti Kristu i crkvi, da nije ni pretim prezao, nego je i u smrt i smrt prihvatio dragovoljno, dajući život za one kojima je služio, odnosno Kristu samom. Kristov poziv da ako želimo slijediti njegov put, imamo biti poslužitelji i služiti i Bogu i braći ljudima, otkrivamo upravo iz života Svetoga Lovre, kazao je u prigodnoj homiliji predvoditelj misnoga slavlja pater Šimunović. Vjeru svjedočimo time što znademo biti odani Kristu Gospodinu, što znači da idemo putem kojim je pokazao i Sveti Lovro. Pa evo, nekome blagdan bude svima nama tako jedan poticaj da znademo jedan drugome služiti, da znademo zajedništvo njegovati i da znademo jedan drugome pomagati. Posebnost ovogodišnjega slavlja blagdana Svetoga Lovra je i blagoslov nove oltarne slike u obnovljenoj grobljanskoj kapeli koja je posvećena ovome svecu mučeniku. Nakon što smo prošli dvije godine uredili ponovno našu grobljansku kapelu, sada postavili u nju i novu sliku koja će biti na kraju ove mise današnje blagoslovljena, gdje je Sveti Lovro prikazan kao đakon, dakle ono što je bila njegova služba u crkvi, a isto tako i sa oznakom njegova mučeništva, a to je roštilj. Nakon blagdanske mise uslijedio je ophod i molitva kod grobnica svih pokojnih prezbitera, a u prijepodnevnim pa i u poslijepodnevnim satima svećenici su vjernicima bili na raspolaganju i za pojedinačni blagoslov grobova njihovih pokojnika.